Dragi podravkaši, poštovane kolegice i kolege, rezultati u prošloj godini bili su dobri. Zadovoljstvo mi je u stvari reći da mislim kako su bili jako dobri. Međutim, godinu su obilježili brojni izazovi. Neke od njih smo naravno očekivali. Međutim, rat u Ukrajini i sve posljedice koje je donio kroz rast cijena sirovina, kroz otežan ili onemogućen pristup na pojedina tržišta, nismo početkom godine mogli niti zamisliti. Naši rezultati ipak pokazuju da smo sve te izazove i sve te probleme savladali uspješno i našli na njih prave odgovore. Troškovne udare nastojali smo smanjiti kroz upravljanje zalihama, kroz traženje jeftinijih dobavljača, dosljednu primjenu elektroničkih aukcija, kroz upravljanje proizvodnjom radi smanjivanja potrošnje energije, ali i štedljivim pristupom marketingu. Sa druge strane, tražili smo uporno i dosljedno nove prilike za prodaju, gdje se, moram reći, naročito istaknuo sektor specijalnih kanala prodaje, čija je prodaja prošle godine porasla za gotovo 40%. U Belupu smo, na primjer, promijenili način nastupa na ruskom tržištu i na taj način otvorili put za izvrsne rezultate Belupa. Ostvarili smo sve investicijske projekte planirane za ovu godinu, što znači da naš investicijski ciklus napreduje prema planu. Moram reći da sam osobno iznimno ponosna što smo u takvim okolnostima s kojima smo bili suočeni u prošloj godini uspjeli povećati plaće u dva navrata. Mislim da je malo tvrtki u Hrvatskoj uspjelo u takvoj namjeri. Imamo stoga svi zajedno puno pravo biti zadovoljni ostvarenim rezultatom i ponosni učinjenim pomacima u poslovanju. Sve to ipak ne bi bilo moguće bez doprinosa svakog od vas pojedinačno. Bez rada, truda, zalaganja, energije svakog podravkaša, svakog zaposlenog u Belupu, u Mirni, u Žitu i doprinosa svakog od naših kolega koji rade na inozemnim tržištima. Hvala vam od srca.